Ja sve srdačno pozdravljam. Kao što sam i najavio u najavi, dakle danas je tema Međunarodni dan materinjeg ili materinskog jezika. Svaki narod ima svoj identitet. Identitet proizlazi iz riječi, iz pisane riječi, iz govorene riječi. Ne samo iz riječi, znači proizlazi iz povijesti, proizlazi iz nekakve geografije, nekog prostora na koji neki narod obitava. Ali ta riječ je iznimno važna, tako da taj materinji jezik, ili u našem slučaju naš hrvatski jezik, je iznimno bitan za opstojnost, za identitet našeg hrvatskog naroda. I upravo zbog tog razloga mi smo i nedavno donijeli u Hrvatskom saboru, odnosno izglasali jedan naoko nevažan, ali zapravo važan zakon, zakon o hrvatskom jeziku. Međutim, ovdje, osim obilježavanja tog dana, a zapravo to je povod tiskovne konferencije, ja moram spomenuti da ipak u Hrvatskom saboru, u hrvatskoj politici, svi ljudi nemaju jednako razmišljanje. Relativno nedavno, 2017. godine, neki kolege iz Hrvatskog sabora su potpisivali deklaraciju o zajedničkom jeziku. Prevedimo to na hrvatski jezik, o jugoslavenskom jeziku ili jeziku regiona. Ljudi koji su prije par dana ovdje na ovom trgu Svetog Marka imali i prosvjed. Dakle, ja ću ipak izdvojiti par ljudi koji su potpisnici te deklaracije, pa da malo vidimo i politički kontekst ljudi koji su potpisivali deklaraciju o jugoslavenskom jeziku, o jeziku regiona. Dakle, na prvo mjesto moram staviti kolegicu Sandru Benčić, koja je potpisnica te deklaracije. Dakle, osim nje, tu je bila i Ivana Bodrožić, znači gospođa koja je prije 2-3 dana ovdje na ovom trgu također se obratila prosvjednicima. Osim nje tu bio i Jedo Popović, koji je također govorio ovdje na trgu. Jedan od potpisnika je nama u Hrvatskoj itekako poznat Željko Komšić, osoba o kojoj u Hrvatskoj većina ljudi u političkom smislu nema baš najbolje mišljenje. Ovdje ja još moram izdvojiti jednog čovjeka koji je jako interesantan, a radi se o gospodinu Zdravku Zimi, koji je savjetnik predsjednika Milanovića za kulturu, koji je također potpisnik deklaracije o jugoslavenskom jeziku. Neki hrvatski jezik nazivaju kretenskim, kao što to izgovara kolega Grbin. Međutim, nama iz Hrvatske demokršćanske stranke hrvatski jezik je iznimno važan, jer shvaćamo da je jezik najvažniji za identitet svakog naroda. A ovi koji sam malo prije nabrojao, koji su potpisivali tu deklaraciju, njima ni identitet očito hrvatskog naroda nije uopće bitan.